Glava 11. Baci hljeb svoj povrh vode, jer ćeš ga naći poslije mnogo vremena. Razdijeli sedmorici i osmorici, jer ne znaš kako će zlo biti na zemlji. Kad se napune oblaci, prosipaju dašt na zemlju, i ako padne drvo na jug ili na sjever, gdje padne drvo, ondje će ostati. Ko pazi na vjetar, neće sijati, i ko gleda na oblake, neće žeti. Kako ne znaš koji je put vjetra, ni kako postaju kosti u utrobi trudne žene, tako ne znaš dijela Božijega i kako tvori sve. Izjutra siji sjeme svoje i uveče nemoj da ti počivaju ruke, jer ne znaš šta će biti bolje, ovo ili ono, ili će oboje biti jednako dobro. Slatka je svjetlost i dobro je očima gledati sunce. Ali da čovjek živi mnogo godina i svakda se veseli, pa se opomene dana tamnih, kako će ih biti mnogo, sve što je bilo, bit će taština. Raduj se, mladiću, za mladosti svoje i neka te veseli srce tvoje dok si mlad i hodi kuda te srce tvoje vodi i kuda oči tvoje gledaju. Ali znaj da će te za sve to Bog izvesti na sud. Ukloni dakle žalost od srca svojega i odrini zlo od tijela svojega, jer je djetinjstvo i mladost taština.